Dobroveče, ovo je peti Blender tutorial, ovaj put ću pričati o animaciji. Prvo ću da podesim parametre za render animacije. Kao prvo smanjit ću rezoluciju, ovdje da ne bude ovako velika rezolucija, da bi animacija brže išla, bit će neka mala rezolucija 320x240 piksela. Zatim broj frame-ova će biti od 1 do 100 frame-ova. Ovdje u ovom donjem delu Blender prozora vidite u stvari frame-ove za animaciju. Evo vidite kako pomerem ja ovu zelenu liniju, to je trenutni frame animacije. To se vidi recimo ovdje, trenutno je 58. frame animacije, evo to vidite i ovdje. Ovdje gdje je strelica miša, to znači da je početak animacije na prvom frame-u, a kraj na 100. frame-u i ovdje je trenutna pozicija frame-a. Ovdje možete i ovom strelicom da na ove male strelice da klikćete i da pomerate ovu zelenu liniju da biste došli do željenog frame animacije. Zatim od onoga što je bitno, bitan je ovaj frame rate ovdje. Ja ću da ga stavim na 30 frame-ova u sekundi. Ovdje od bitnih stvari je još bitan ovaj izlaz ovdje. Postavit ću ga da ne bude u TMP folderu, nego da bude u folderu koji ja želim da bude. I kad izaberem željeni folder, kliknut ću na Accept. I vidite ovdje je promijenjen folder za izlaz i tu će se snimati animacija. Animacija može da se snima kao serija slika ili PNG ili JPG ili već u kom želite ovdje format ili već u nekom drugom formatu, recimo BMP u kom želite da izaberete ili kao film. Ja ću snimiti kao film i bit će format H264, jer obično u tom formatu sve snimam. Dakle, pošto je ova animacija od 100 frame-ova, dakle, ako izaberete da animaciju snimate kao seriju slika, onda će biti 100 slika snimljeno i onda te slike na kraju zalepite u animaciju, u nekom programu za animaciju ili to uradite u samom Blenderu. Ovdje u encoding možete izaberete kakav će format da bude, da li će biti AVI, MPEG-4 itd. Stavit ću MPEG-4. Bitrate u kilobajtima u sekundi, stavit ću 2000 kilobajta u sekundi. Dakle, što je veći bitrate, fail će biti veći i kvalitetniji će biti fail. Ako smanjite bitrate, fail će biti manji, ali će i kvalitet biti manji. Ovo naravno važi ako radite, ako snimate kao animaciju, ako snimate kao seriju slika, recimo PNG slika, to onda nije bitno. Ovdje samo odredite kompresiju za te slike. Dodat ću novi objekat, pritisnut ću Shift A na tastaturi i dodat ću Plane, to će biti i pritisnut ću S i raširit ću i otkucit ću 10 na tastaturi i pritisnut ću Enter da bih ovu površinu povećao 10 puta. Prebacit ću se na prednji pogled pritiskom na 1 na numeričkoj tastaturi i ovu kocku ću selektovat ću kocku i kocku ću malo da izignem da bude malo na površini ove ravni ovdje. Da bi se kocka animirala na površini ravni. S tim što vidite ovaj prednji pogled iz perspektive. Sada ću pritisnuti 5 na numeričkoj tastaturi da bih isključio perspektivu. Da bih tačno namestio kocku ovdje gdje želim. Dakle, da bude malo ispod, dakle da bude baš na površini ove ravni ovdje.
tako. Dobro, dodat ću još jedan objekat. Shift A i dodat ću, nek bude mesh, nek bude recimo konus. I konus ću da pomerim recimo ovdje. Dobro, i s tim što ću konus postaviti da bude ovdje na površini. Dobro, može i malo da ide ispod, nije toliko bitno za ovaj tutorial. Sada ću se prebaciti u pogled iz kamere da vidim kako to izgleda. Pomerit ću ovu kocku tamo gdje baš želim da bude, recimo ovdje. Kupa nek bude tu, s tim što je kupa malo, ovaj konus, odnosno kupa malo ćoškast. Ovdje ćemo promijeniti shading, kliknuću na smooth, da bi bila kružna, bolja kružnica. Svetlo ću postaviti ovdje i aj postavit ću još jedno svetlo, pritisnut ću Shift i D da bih duplirao ovaj objekat i pritisnut ću ovdje. Pritisnut ću 0 na numeričkoj tastaturi i pritisnut ću F12 da vidim kako izgleda otprilike ova scena. Dobro izgleda, imamo dve senke ovdje, nije ni bitno toliko, samo ću da promenim materijal ovoj kupi. Dakle, samo da napomenem, ovaj put radim u Blender renderu da bi sve išlo brže. To jest da bi render animacije išlo brže. Inače, možete to isto da radite i u Cyclos renderu. Postavit ću novi materijal, boju ću postaviti za kupu, neka bude crvena. Materijal za kocku će biti, recimo, plavi. Vidimo sad kako će da izgleda. Ok, može ovako, s tim što boja pozadine, odnosno sveta će biti, hajde uključit ću ovako nešto, Real Sky, sve parametre, vidite ovdje je malo drugačije nego u Cyclosu, boja horizonta, ajde stavit ću neka bude svetlo plava, boja na zenitu, ovako malo tamnije plava i ovako da vidimo kako će da izgleda. Ok, zadovoljan sam. I sada ću, odnosno još ću samo malo kameru da udaljim. Ja preći u gornji pogled i malo ću kameru da udaljim. Kliknuću na G i ovdje ću da postavim, da imamo kakav je pogled. Dobro, i ovdje ću pritisnuti G da bih malo kameru izdigao. E, ovako može. E, dakle, da biste napravili animaciju, prvo ću da zoomiram ovaj ovdje deo sa točkićem, dakle i ovaj deo možete da zoomirate sa točkićem gdje imate ovu zelenu, ovaj zeleni pokazivač gdje je trenutni frame. I sada ću prvo da animiram ovu kocku. Dakle, selektovat ću kocku, kliknem na desni taster i pritisnut ću I na tastaturi i otvorit će mi se ovaj meni. Dakle, ovdje mogu da izaberem, dakle ovdje mogu da ubacim keyframe za trenutni frame 0. Evo vidite ovdje gdje je zelena linija, vidite da ovdje piše da sam trenutno na frame 1. Isto to piše i ovdje i piše da je selektovana kocka. Sada ću pritiskom na I da ubacim takozvani ključ za animaciju da bih na frame 1 zaključao položaj, uslovno rečeno zaključava položaj kocke na ovoj poziciji i kliknut ću na Lock, Rot i Scale. Dakle, ovdje možete da selektujete ključnu, da zaključujete poziciju samo lokacije, samo rotacije, samo scaling, odnosno veličine, onda lokacije, rotacije, lokacije, scale, lokacije, rotacije, scale. Tako da možete da animirate sve tri stvari, dakle ovdje imate i vizualnu lokaciju i delta lokaciju, ali za početak ću selektovati samo lock, rot, scale. I sad vidite kad pomerim
Ovo zelenu liniju se vidite da je ovdje na nultom, na ovom prvom frame-u, žuta linija. To znači da ovdje postoji neki keyframe, to jest ključ za ovu kocku. Sad kako animirati? Preću recimo u 40. frame, dakle kliknut ću ovdje na 40, evo vidite i ovdje se pojavilo 40, i kocku ću da pomerim malo, recimo ovdje, i evo recimo za početak ovdje ću kocku da pomerim, i kliknut ću i na tastaturi, i opet ću da kliknem na lock rot scale. Kao što vidite, ovdje se pojavila još jedna žuta linija, to znači da i ovdje imamo takozvani keyframe, i vidite kako ja pomeram ovu zelenu liniju, pomeraju se dakle trenutno aktivni frame, vidite da u frame-u 1 kocka se nalazi ovdje, a u frame-u, odnosno slici 40, kocka se nalazi ovdje. Zatim, kocku ću da pomerim ovdje na ovu stranu, sada ću recimo da odem na frame 80, i kocku ću da pomerim ovdje, s tim što ću kocku malo i da zarotiram, kliknut ću na R i rotirat ću je po Z osi, kliknut ću Z na tastaturi i zarotirat ću je recimo za 45 stepeni, ukucat ću 45 na tastaturi, pritisnut ću Enter i zatim ću da pritisnem i na tastaturi i zaključat ću i ovaj keyframe na lock rot scale. Sada vidite kako dok se kocka kreće, ona se i rotira za 45 stepeni ovdje. E, sad vidite kako izgleda ova animacija. Dakle, u 40. frame-u kocka menja pravac kretanja i skreće ovamo. I usput i rotira. Sada ću to isto da uradim i sa ovom kupom ovdje. Kliknut ću desnim tasterom na kupu da bih selektovao. Kliknut ću i na tasturi i također kliknut ću na lock rot scale. To znači da ovdje bude definisani parametri za lokaciju, rotaciju i veličinu. Zatim ću preći u recimo 100. frame. Kupu ću da pomerim ovdje i usput ću i da je povećam. Kliknut ću na S i malo ću da je povećam ovako. I kliknut ću na I. I ovdje ću da uključim keyframe, dakle lock rot scale. I sada ćemo da vidimo kako izgleda ta animacija. Vidite, kupa dok se pomera, ona se i blago povećava. Tako da, osim toga što možete da animirate lokaciju, rotaciju, možete da animirate i veličinu. Također možete da animirate još dosta stvari, možete recimo da animirati položaj svetla, na primjer, i položaj kamere, ali za ovaj tutorial je ovo sasvim dovoljno. Također možete vidjeti i preview animacije, kliknut ću ovdje na Play Animation i vidite. Sada ovo ide relativno brzo, ja mislim u maltene, da, piše vam ovdje frame u sekundi, u svih 30 frame u sekundi, zato što je scena jednostavna. Kad budete imali neke komplikovanije scene, nećete imati ovako glatku animaciju. Sada ću da snimim ovaj projekat, File, Save As, nazvat ću animacija.blend. Naravno, savjetujem da često snimate vaše radove. I sada ću da kliknem ovdje i da izrenderišem ovu animaciju. Statične slike se renderišu klikom na ovdje na render ili na F12, dok se animacije renderišu klikom na ovo ovdje gdje piše animation i tu se renderiše aktivna scena. Kliknut ću na animation i vidite kako brzo ide render, jednostavna scena u niskoj rezoluciji i u Blender renderu, tako da
To će biti za čas gotovo, ipak ja ću da pauziram video pa ću se ponovo uključiti kada se render završi. Evo kao što vidite render je gotov, pritisnut ću escape da izađem iz onog prozora gde se videla renderisana slika i kliknut ću na file, ponovo ću da sačuvam projekat i trenutno mi blender više nije potreban, jer smo završili rad u blenderu. Evo ovde u File menadžeru vidite i kako izgleda animacija. Dakle, to je ovaj file ovde, vidite da file je nazvan 0001 do 0100, to je u slučaju da nisam dao ime filea, da sam recimo ovde definisao ime filea, recimo animacija, file bi i bio nazvan animacija 0001 do 0100, to jest od prvog frame do 100. frame, ali dobro, nije to nešto preterno bitno, uvek mogu da promenim naziv ove animacije, recimo, ajde nazovem animacija, i sada ću da pustim animaciju. I sada ću da pustim ovu animaciju da bi videli kako izgleda. Evo. Dakle, ovo je baš niska rezolucija, 320x240 piksela, ali to sam namerno radio, to je niska rezolucija, da bi brže izrenderisao ovu animaciju, jer za potrebe ovog tutoriala nije naročito ni bitna rezolucija, bitno je da vidite kako se to radi. Eto, to je bilo sve za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.